Direktor komunalnog Topusko Kristijan Kuzmić reći će nam kako je došlo do nabave ovog kamiona i šta će to značiti za komunalno Topusko. Hvala na pitanju. Do nabave ovog kamiona je došlo jednom silom prilike kada smo prije gotovo više od mjesec i pol dana ostali bez našeg vozila s kojim redovito obavljamo naš odvoz miješanog komunalnog otpada. To vozilo nam je na servisu i mi se evo tih prošlih tjedana borimo, ručno prikupljamo otpad i ne zadovoljamo uvjete i koji nisu ni higijenski ni po standardu koji odgovaraju zakonu o gospodarenju otpadom. Budući da popravak vozila je opsežan i da će biti više mjeseci tu gubitka vremena, tako je, procedure, mi smo bili prisiljeni se snaći, pa smo čak u jednom navratu iz općine Saborsko dobili vozilo za skupljanje na nekoliko dana i vidjeli smo da to ekonomski nije prihvatljivo. Vidjeli smo da zapravo nadogradnje tvrtke Tehniks koja je i općina Saborsko ima u svom aranžmanu prikupljanja otpada, da zapravo njihova rješenja odgovaraju našim potrebama. Naši zaposlenici, odnosno djelatnici koji rade na odvozu otpada, ukazali su mi na potrebu da bi zaista i mi trebali tako jedno vozilo nabaviti. Nakon toga u kratkom roku je slijedio nekoliko pregovora sa tvrtkom Tehniks kada su oni meni izašli u susret da bi zaista mi mogli nabavu odraditi iako nismo prihvatljivi na fondu i da će biti sve u redu ukoliko se zajedno nađemo i dogovorimo i ostvarimo nekakav poslovni rezultat, odnosno sastanak koji bi rezultirao upravo ovakvom jednom nabavom. Mi smo danas potpisali ugovor o nabavi ovog vozila kojeg ćemo financirati naredne dvije godine mjesečnim anuitetima. Ulog koji smo dali u svrhe ozbiljnosti nabave je 100.000 kuna. Izvor financiranja je bilo komunalno Topusko, što je i prihvaćeno. I tako Tehniks nam je isporučio u roku 2 tjedna ovo vozilo. Ovo vozilo nije posve novo. Zapravo tu se radi o vozilu koje je prešlo 160.000 km, a koje je prihvatljivo za ugradnju ovakve jedne moderne nadogradnje kapaciteta 16 kubika. I mogu reći, odgovorno to smo i danas prilikom primopredaje svjedočili, ovo je prva nadogradnja koja se vidi na ovom prostoru Hrvatske. Iako svi prijavitelji, njih više od 80 putem tvrtke Tehniks, će tek u narednom razdoblju i kroz iduću godinu dobivati ovako jedne moderne nadogradnje. Mi imamo priliku svjedočiti ovdje prvoj nadogradnji ovakvog tipa upravo u općini Topusko. Pa smo naročito posebni što smo ovakvu nabavu vozila organizirali kroz kombinaciju rabljenog plus nova nadogradnja na jedan jako povoljan način koji bi komunalno Topusko u zajednu suradnji sa općinom Topusko kroz naš redovan rad i naše normalno funkcioniranje mogli otplatiti zaista kroz te dvije godine. Osjećamo se dužni za naše korisnike kojima podnosimo račune za naše usluge da ipak i njima osvjetlamo obraz da zaista mi nešto i radimo, to je broj jedan, ali da ispunimo onaj standard koji nam je zakon postavio pred nas. Smatram da smo s ovim napravili jedan veliki iskorak u modernizaciji, u gospodarenju komunalnim otpadom, zajedno sa reciklažnim dvorištem. Odgovorno tvrdim da smo krenuli od rikverca prema onoj početnoj točki, ali sada nam preostaje još samo kante, pa se nadamo da će u nekom razdoblju kante za odvojeni otpad biti prioritet. Jako sam zadovoljan i evo dijelim radost sa svim mještanima kao i sa svojim zaposlenicima, te vas u ime komunalnog Topuskog, svojih djelatnika i vlastito ime, sve vas pozdravljam i nadam se da će ovaj kamion imati dugu službu i sigurnu posadu duži niz godina. Da, kako smo čuli danas od načelnika Kuzmića Ivice, negdje do kraja 8. mjeseca bi trebalo reciklažno dvorište biti u funkciji. Tako, evo, mi smo ovoga dobili uporabnu dozvolu, sada ide procedura predavanja svih službi reciklažnog dvorišta na upravljanje komunalnom Topuskom, tako da ćemo imati tu dosta zadatka, budući da u Republici Hrvatskoj nije organiziran otkup sekundarnih sirovina, tako da je pred nas jedan
stavljen jedan veliki izazov, pa budući da imamo i ovako veliko reciklažno dvorište sa velikim kapacitetima, smatram da će nam ono dati dovoljno vremena da se prilagodimo kroz duži vremenski period kuda ćemo mi napredovati sa tim sirovinama. Nije nam prioritet zaraditi ni na njima, nego zatvorimo financijsku konstrukciju i da svaki otpad nađe svoje mjesto kao resurs, a posebnu pažnju ističem na obrazovanje odraslih i djece vezano za odvojeno prikupljanje otpada, da zaista prionu i da ozbiljno shvate da svaki otpad koji nisu odvojili, mi ga na odlagalištu plaćamo i moramo izdvajati značajna financijska sredstva koje možemo utrošiti na nekakve druge svrhe i uložiti u neke druge resurse. Pa evo, sav naš uspjeh u radu, u održivom gospodarenju otpadom je ujedno i ovisi o našim mještanima kojima podnosimo račune i na kojima obavljamo tu uslugu odvoza. Hvala lijepo. Hvala i vama.